sporazum. Temeljem tog Zagrebačkog sporazuma uspostavljaju se Pink i UMPA zone. Pink znači ova ružičasta zona, vidite, to je ta ružičasta zona, to je bilo razgraničenje. Što to znači sad za naše postrojbe kada je došla ta zapovjed od našeg generala Pavla Jamca? Šta to znači? Značilo je to da se naše pješaštvo moralo odmaknuti od naših prvih linija, kilometar zračne linije. Oklop koji je bio na 10 km od prve linije, a sve teško naoružanje, znači od minobacača 120, haubice, sve ono što smo imali na 20 km. Praktički došli smo u Sloveniju. Eto, tako da to je bila prva stvar. Znači, izvlačenje, naoružanje smo kompletno morali popisati, popisano predavati UNPROFOR, UNPROFOR ga je pregledavao, uskladištiti ga i sve to bilo pod jednim velikim nadzorom. Ono što je bitno dalje, dobivamo zapovjed za demobilizaciju naših snaga. Znači, nisu više bile potrebne, gledajući na mir koji je trebao biti. Praktički smo demobilizirali kompletnu drugu pješačku bojnu i 2 satnije iz 3. pješačke bojne. Ostalo nam je iz 3. pješačke bojne samo jedna pješačka satnija koja je držala, znači, objekte u gradu Karlovcu, znači vojarnu Luščić, skladište Pičarnicu i gore u Draganiću isto jedno skladište.